Ping ping, pozdrav ekipa, pa di ste mi vi? Dobrodošli na moj kanal, danas vam donosim jedan brzi review, i to nije gameplay, i to nije live stream, nego je review. Čega? Pa mislim da ste već skužili kroz ovaj video, da imamo nešto novo na glavi, i nešto što vibrira, i nešto što svijetli, a nije vibrator. O čemu se radi, idemo da vidimo kroz jedan brzi review, pa davaj! Evo dok moja djevojka to za vas otvara i pokaziva vam kako te slušalice izgledaju, ja ću vam reći neke specifikacije zašto su ove slušalice posebne. Dakle, HBM1 slušalice su posebne po tome što su RGB, kao što ste do sada vidjeli. To znači da imaju svjetla sa strana slušalica i ta svjetla možete sami da namještate preko programa koji dolazi uz sve Gamdias proizvode. Taj program možete skinuti na njihovoj službenoj stranici. Možete se igrati kako želite, jačinu svjetla, kako želite da sad svjetla treperi itd. Druga zanimljiva stvar kod ovih slušalica je ta da slušalice vibriraju sa basom. To se pogotovo osjeti kada igrate neku igru kao što je Battleground. Vibracija vam jednostavno daje dodatni osjećaj tomu da znate odglakle vas netko gađa ili kad netko baci bombu i sve, jednostavno imate taj osjećaj da igrate jednu igru. Sa tehničkog gledanja ove slušalice imaju zlatni USB konektor, a naspram toga imaju sensitivity ili tiga glasnoću od čak velikih 119 decibela plus minus 3 kada pojačate do kraja. 6,5 mm je veličina mikrofona kada se izvuče i vjerujte mi, kvaliteta ovog mikrofona je odlična, što ćete vidjeti na kraju videa. Dužina kabla je 2 metra, okolo slušalica se nalaze dvije metalne ovojnice i dosta su savitljive, a između njih se nalazi mekana traka koja vam služi za udobnost dok slušalice držite na glavi. Jako su udobne, neće vam biti sigurno neudobno nakon dužeg držanja na glavi. Kabel je od gume, dobro je zaštićen kabel, mekan je, ne savija se, imate tu jedan konektor koji je plastični, ali eto, služi svrhi da mutirate mikrofon, povećavate ili smanjivate glasnoću u slušalicama itd. I to je taj RGB osvjetljenje koje dolazi u ove slušalice. Evo, ja ću vam ovako pokazati kroz ovih par kratkih klipova da vidite kako to lijepo svijetli i kako su slušalice uz miš i tipkovnicu koju sam također dobio od Gamdiasa koji su RGB, kako je sve to lijepo komponirano i lijepo izgleda. Dakle, to su bile HBM1 slušalice. Nadam se da vam se ovaj review svidio. Još za kraj ću vas prebasti da čujete kako zvuči mikrofon ovih slušalica i da se zapitate da li sam ovaj cijeli review snimio sa studijskim mikrofonom ili sa mikrofonom ovih slušalica, pa poslušajte. I evo nas na kraju videa, još samo da zaključimo video ovih dobrih slušalica s ovom dobrom vibracijom i svime što ovo donosi. I još niste vidjeli kakva je kvaliteta mikrofona, a to vam sada na završetku videa predstavljam. Hvala vam svima na gledanju, nadam se da vam se video svidio, pritisnite taj like ako je, uskoro slijedi novi video, do tada vas pozdravljam, Mr. Crow.